Ne samo povećao šanse, već ostao u utrci jer svaki rezultat osim pobjede Osijeka u Maksimiru praktički izbacuje bijelo-plave iz kombinacija za titulu. Osijek će tako od prve minute susreta imati jasan cilj osvajanja sva tri boda u derbiju. Pokazat će teren, lako je pričati na presnici sad ovo ili ono, uvijek teren da sve odgovore. Pričali smo s ekipom, Um, nemamo mi šta kalkulirati, nema nikakve kalkulacije osim, osim pobjede. E, na pobjedu do pobjede može doći na ovaj na onaj način, a vidjet ćemo sad da ćemo uspjeti u tome, ali u svakom slučaju idemo u Zagreb po tri boda i e, vidjet ćemo sa čime ćemo se vratiti. Naravno želimo biti prvaci i svi smo Sasvim, pokazali smo do kraja, evo u zadnja tri kola ne znamo ko će biti prvak. Mislim da se to već dugo nije desilo u, u HNL-u. Sve je otvoreno. Mi igramo s Dinamom u, u nedelju, i mislim da ćemo napadati tri boda i da ostanemo utrci do, do samog kraja. Trener Bjelica je upitan za osjećaj dolaska na Maksimiru, kojem je proveo dvije godine i ostvario najveće uspjehe u karijeri, pa je istaknuo kako gleda s emotivne strane na tu utakmicu. Što se tiče mog osjećaja, a slušajte, ja specijalan, specijalan osjećaj onako imam na ovom stadionu u Osijeku kad sam, jel, tu sam odrasto. Tu sam ove e, tribine e, prehodao par tisuća puta i ovaj stadion i ovu Wilsonovu ulicu, na ovom speedwayu sam e, odradio prvi trening, odigrao, debitirao za ovaj klub, e, prošao ratne godine, 2000. godine bio najbolji hrvatski nogometaš, tako da moje emocije su posebne kad igram i kad sam dolazio na ovaj stadion. Osijek je želja osvojiti trofej namjenjen prvaku i svi će dati maksimum snage da ostanu u igri za taj uspjeh i nakon nedjeljnog derbija. Osjećani su otkupili Darka Nejašmića od Hajduka i ove sezone odlični vezist postao je i službeno igrač Osijeka u sljedeće tri godine. U momčad se vraćaju kapetan Mile Škorić, pa vjerojatno i Fiolić i Mieres i Nenad Bjelica će imati gotovo kompletan sastav za tu veliku utakmicu i bit će to prigoda da nakon loš čijih partija osjećani odigraju možda i po najbolji susret ovog proljeća samo tako mogu doći do tri boda u maksimiru. Sigurno se očekuje i podrška osječkih navijača u Zagrebu, a susret dinamo osijek igra se u nedjelju od 20 sati.